U Sarajevu je 11. svibnja upriličen 22. susret ministranata Vrbosanske nadbiskupije. Sveta misa slavljena je u župnoj crkvi Svetog Luke u Novom Gradu, a sportsko-rekreativni dio odvijao se u prostorijama nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II. Ovaj susret uistinu želi potaknuti na jedan način one koji već jesu ministranti da ustraju u tome, da je nama radost, da je crkvi radost, a s druge strane želimo biti motivacija novoj djeci, da se i oni odvaže služiti Kristu, služiti oltaru, a tko zna, sutra možda opet i kao duhovna zvanja, kao svećenici, kao redovnici i redovnice. Ove godine je prijavljeno 368 ministranata iz 20 župa, međutim, već su na početku bili neki koji su odjavili, jedni su došli malo više. Razlog zašto smo ovdje u župi Svetog Luke Evanđeliste u Novom Gradu je taj što u katoličkom školskom centru Sveti Josip u Sarajevu imaju bauštelu, dakle rade tamo na izgradnji garaža, tako da je bilo nemoguće organizirati tamo. I zbog samog onda dijela programa koji bi bio kao liturgijski, onaj s misom u katedrali i ovdje, bilo bi nezgodno uz ovaj sav promet u Sarajevu i tako. Pa smo onda u dogovoru sa domaćim župnikom, velečasnom Željkom Vlajićem, dogovorili da to bude ovdje. I nadbiskup je na to pristao i evo nas ovdje. Prednost je što smo malo izdvojeni iz grada, iz guže, tako da su djeca tu sigurnija. A onda ovaj drugi dio programa koji je inače prije bio u KŠC-u, sada je u nadbiskupijskom centru za pastoral mladih. Pa evo ovim putem želim zahvaliti ravnatelju centra, velečasnom Šimi Maršiću, i njegovim volonterima, jer su nam oni zaista veliki oslonac bili tu, pružili svoje prostorije, što je u ovom našem trenutku i situaciji bilo jako važno, da imamo negdje dovoljno prostora, da možemo djeci ponuditi i sadržaj, a da ta ista djeca onda imaju i mogućnost osjetiti se sigurnima. Susret je započeo okupljanjem ministranata u župnim prostorijama u Novom Gradu, odakle su zajedno sa svojim pratiteljima u procesiji krenuli prema župnoj crkvi. Svečanu misu u koncelebraciji 15 svećenika predvodio je Vinko kardinal Puljić, vrbosanski nadbiskup metropolita, koji je u svojoj homiliji okupljenim ministrantima približio pojam posljednje milosti. Ove godine sigurno ima dva razloga zašto je manje. Prvi razlog je jer je i manje vjernika i to je jedno zabrinjavajuće pitanje. Međutim, ne treba kukati, nego valja raditi s onim što ima. Drugo, ove godine su i Franjevci napravili pogrešku, jer su isto vrijeme organizirali u Visokome. I time su zapravo napravili jedan paralelizam, što se nadam da se više neće dogoditi. Ove godine su napravili tu pogrešku, ali želim da u cijeloj Vrhbosanskoj nadbiskupiji stvorimo jedan program, pastoralni rad s ministrantima, a onda normalno oni imaju kao karizma Franjevačka mogućnost na drugi način to organizirati. Ovo je zapravo na neki način i nagrada ministrantima koji u župama ministriraju, da malo dođu, da se dožive i nisu sami, ima crkva živa u Vrhbosanskoj nadbiskupiji i drugi župa u ovoj nadbiskupiji. A druga stvar, da malo i vide sjedište nadbiskupije, da dožive gdje zapravo sjedište cijele Vrhbosanske nadbiskupije. A onda i u tome radosnom susretu ponesu drage uspomene od toga susreta. Poslije euharistije i zajedničkog fotografiranja, ministranti su se pješice uputili do Centra za mlade, gdje je za njih pripremljena okrepa, nakon koje je organiziran sportsko-rekreativni program. Natjecateljski dio odvijao se u nekoliko disciplina, malom nogometu za dva uzrasta, kvizu znanja, šahu, mici, stolnom tenisu te igrama bez granica. Nakon nekoliko sati natjecanja, navijanja i borbe, program je završen podjelom pehara i diploma u centrovoj dvorani Renovabis, koje je najuspješnijima predao kardinal Puljić.